Okej, okay, ako je to to... Znam, majke srebrnice. Dakle, to mi je rečeno, je li to nekog zanima još? Naravno. Naravno. Mislim, naravno, ili onako mi je zanima sve. Da, da, dakle, šta su mi odgovorili, odnosno šta mi je odgovorio Bakir Izetbegović, koji se hvali, hvali se pred kamerama, otkriva tajne ljudima, da u stvari iza priopćenja majke srebrnice, koje su majke ubijenih u Srebrenici. Žena u godina. Uz dužno poštovanje to kaže. On se hvali da im oni pišu ta priopćenja. Zadnje priopćenje na Twitteru je moralna katastrofa. Dakle, i od ovog trenutka to je za mene samo još jedna politička organizacija, a nikako ne netko prema kojem bi trebao imati debelu rezervu, pijetet, ono, i oprez kad govorim. Pisali su da sam demokrat, ne, da sam fašist koji glumi demokrata. Prvo, to je minus inteligentno. Dakle, onaj koji je to pisao, taj copywriter iz SDA ili iz Mešihata, je rekao dobru stvar. Dakle, ja sam fašist koji to suspreže u sebi već 20 godina i ponašam se kao demokrat. To je sam ja fašist ili potencijalni masovni ubojica, to u ovoj fazi mog djelovanja nije utuživo, jer ja tako ne djelujem. Ja sam odlazio u Srebrenicu, borio sam se ovdje u Hrvatskoj za prava svih manjina, pa i bošnjačke, mada su njihova prava ovdje na visokoj razini, neusporedivo veće nego prava hrvatskog naroda, koji u BiH nije manjina nego konstitutivni narod. I onda ti napišu, dakle, da ja glumim demokrata, ali da sam fašist. Ok, recimo da sam fašist, ali ja glumim demokrata, znači djelujem kao demokrat, moje mjere su demokratske, moje ponašanje je demokratsko, ali i kritično prema svim bitangama i onima koji dopuštaju da ih bitange manipuliraju na ovakav način. A ja ću ponoviti, 600 vojnika armije Bosne i Hercegovine je u zadnjih 20 godina prodefiliralo i obrazovalo se na institucijama poput ove. Među njima su većina Hrvati, ali ima i Bošnjaka. Možda i sinova onih koji su ubijeni u Srebrenici. Jesu li dolazili u neprijateljsku zemlju? Jesu li njihovi brigadiri išli u ratnu školu, u hrvatsku ratnu školu, na hrvatsko vojno učilište, koje li ironije, Franjo Tuđman, na dočasničku izobrazbu, stožernu zapovjednu školu? 600! I to nije dovoljno. Hrvatski kanaderi gase u Hrvatskoj ili katka skočaju u BiH? Pa i malo dalje od granice, gdje žive Bošnjaci. Badava. Jer to je neprijateljska država. To je država koja je članica NATO i Europske unije i sama će odlučiti kako će odgovoriti na ove bezobrazne, seljačke, minus inteligentne uvrede koje slušamo svaki dan.